Godine 2006. ovdje u Šestanovcu, malenom mjestu pored Splita, osnovano je poduzeće Hidrorad. U početku su se bavili prodajom hidrauličnih čekića i njihovih rezervnih dijelova. Danas je Hidrorad jedno od vodećih poduzeća za prodaju građevinskih strojeva u Hrvatskoj i regiji. Više o svemu reći će nam direktor Dragan Družić. Gospodine Družić, dobar vam dan. Dobar dan i vama i dobrodošli u Šestanovac. Hvala vam lijepo. Pa evo ovdje u Šestanovcu ste vi 2006. godine, sada se čini već jako davno, pokrenuli poduzeće Hidrorad. Evo za sam početak, prisjetimo se čime ste se vi uopće bavili prije samog pokretanja Hidrorada? Pa, moje iskustvo seže od 2000 i u biti od 1990. Početci su bili razni pokušaji poslova od automehaničarskih, limarskih, autolakirarskih i jedan splet okolnosti je odveo mene u Njemačku gdje je u biti i nastala sva ova ideja i moje iskustvo negdje od 1991. do 2000. je bio povremeni rad u Njemačkoj gdje su bila iskustva raznolika, od rada na glodalicama, stokarskim strojevima, varlačkih radova i jedno veliko iskustvo kako se to radi na zapadu. Iza toga je slijedio posao kod Terajaske kao serviser građevinskih strojeva, to su bili JCB, gdje je bio moj prvi susret sa hidrauličnim čekićima. Iza toga je slijedilo poduzeće Vrpolje metali gdje smo dobili i napredovali u svom poslu kao servis menadžer i to je isto jedno veliko iskustvo. U cijelom tom nizu i samim početcima moje znanje stečeno u inozemstvu je preneseno na puno mladih ljudi tu u Šestanovcu i okolici sa kojima smo mi i razvijali posao dok smo radili u Terajaski, u Vrpolje metali. Tamo sve to negdje do 2006. godine gdje je odluka bila da pokušamo sami napraviti tvrtku i krenemo samostalno u posao. Te 2006. godine, sjećate li se sada, kada se ovako pokušate prisjetiti ključnog trenutka u kojem ste rekli, dana možda čak, u kojem ste rekli to je to, sada idemo na poduzeće, idemo napraviti od ovoga jednu veliku priču? Pa da, bilo je veliko iskustvo radno, a bilo je i poznanstva na svjetskim nivoima. Znači, upoznali smo prijatelje, kooperante buduće na sajmovima u Njemačkoj, na nekim povremenim odlascima u Italiju, kratko i u Tursku i tu je bila prekretnica da moramo krenuti sami. Da krenemo svoje znanje prenositi dalje drugima i da pokušavamo napraviti neki svoj san u javu. Glavna djelatnost na samom vašem početku bila je prodaja hidrauličnih čekića i rezervnih dijelova za hidraulične čekiće. Jeste li tada zamišljali da će Hidrorad biti ono što je danas? Pa, početci su bili servis i prodaja. Mašta je uvijek postojala, ali snaga i razvoj tokom ovih godina je stvarno ono što smo ja osobno želio da se napravi, ali u tom periodu tih 15-16 godina Hidrorad je otišao i dalje od toga. Koji su vam bili ovako najveći strahovi pri samom početku? Je li bilo toga, jeste li ušli potpuno racionalno sve popisali ili ipak bilo malo improvizacije? Pa, bilo je svega. Najveći strahovi, da li ćemo financijski uspjeti, da li ćemo uspjeti ljude koji zapošljavamo podijeliti plaće, da li ćemo uspjeti platiti dobavljače, da li ćemo uspjeti nabaviti opremu i alat koji nam je potreban za raditi. Međutim, to se sve nekako slagalo. Ja mogu reći uz pomoć obitelji, Božju pomoć i našu upornost, nema kraja. Stvorili ste carstvo u biti. Da. Jeste li se odmah odlučili, već te 2006. godine, da ćete lagano širiti tržište na Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru ili je to tek došlo kroz nekoliko godina kasnije? Naše djelovanje na području Hrvatske, najprije u regiji tu u Dalmaciji, je donosilo
ili prenosio se dobar glas dalje i na susjednu Hercegovinu, gdje danas imamo dosta klijenata i kupaca, ali sa vremenom kako se posao razvijao, kako smo mi bili jači, kao što je raslo naše skladište rezervnih dijelova, krenula je i usluga. Prvo je to bilo sa malim osobnim automobilima prelazak, prenošenje alata, dok danas vidite sami rad u susjednim državama je se razvio na velike i jake poslove koji na tjednoj bazi se boravi po 5 dana, 2 ili 3 servisera i obavljaju servisne djelatnosti u Bosni ili u Crnoj Gori. Što se sve do danas moralo nekako pojednostavniti u samom procesu rada kako bi bilo jednostavnije zapravo poslovati na stranim tržištima, odnosno regionalnim? Pa dobro, to ujedno naše djelovanje i otvaranje granica ili ulazak Hrvatske u Europsku uniju i pusti dogovori ili veliki dogovori, međunarodni dogovori su olakšali nama. Hidrorad je olakšanje da to radi, lakše odlazi na ta tržišta Bosne i Hercegovine ili Crne Gore, što je naš tim ojačao. Dok smo u samim početcima, ja osobno i još serviser, morali smo organizirati i dokumentaciju i način kako ćemo preći granice, osigurati boravak. Danas je to sve drugačije. Danas postoje timovi ljudi koji osiguravaju nesmetan odlazak. Prvo ide roba, zatim idu ljudi, a na kraju dolazi novac u Republiku Hrvatsku. I dobro da je tako. Kada govorimo o timovima, koliko je točno zaposlenih u Hidroradu? Hidrorad danas ima negdje oko 30 zaposlenih. Glavna prekretnica nekako bi vi sada istaknuli od 2006. sve do danas, koja bi bila? Pa to je bilo završetak krize, gospodarske krize, negdje 2014. i 2015. se osjećalo da će građevinarstvo krenuti, potražnja za našim uslugama je rasla, a najveći preokret je se desio na Baumi 2016. Na Baumi 2016. dobili smo velike pozive od naših prijašnjih partnera i novih partnera i od tada je Hidrorad krenio snažno naprijed. Iz godine u godinu posao je rastao, iz godine u godinu smo dobivali nova zastupništva, ali sve smo temeljito, možda tada ne znajući što radimo, ali kad okrenemo sada se unazad, sve smo temeljito odrađivali, tako da danas je zadovoljstvo imati takve dobavljače, a i tim dobavljačima je zadovoljstvo imati ovaki snažni Hidrorad sa mnogo timova, sa mnogo odgovornosti i sa mnogo zajedničkih organiziranih prodaja, isporuka i sajmova. Sigurna sam da je upravo to ono što i renomirani brendovi povezuju upravo sa Hidroradom, zbog čega i rade s vama. Koje sve svjetske renomirane brendove trenutno zastupate? Pa ovako, prvi brend kojega smo mi krenuli dobro odrađivati je bio MTB, proizvođač hidrauličnih čekića, inače tvornica je Inar Makina. Sljedeći brend kojega smo mi uveli kod nas bio je Takeuchi, japanski brend u suradnji sa Hupem Kotenom, austrijskim dobavljačem. Hidrorad je uspio razviti taj brend do granica diljem cijele Hrvatske. I naš jedan od jačih brendova i nešto što je bilo najteže za Hidrorad odraditi i prihvatiti je Hidromek. Hidromek je turski proizvođač, ali za Hidrorad je bilo pripreme cirka 3 do 4 godine da smo mi startali i krenuli sa Hidromekom. I kao što ste vidjeli kod nas imamo 2 nova brenda, to su Leader Trailer i imamo Fabo. Fabo je za sada jedna novost koju mi razrađivamo i marketinški i nadamo se vrlo brzo nekom prodaji i nekom zastupništvu. Radi se o brendu koji je jako veliki i opsežan i nije ga lako dovesti na novo tržište. Dotaknimo se sada malo svih vaših brendova. Zastupnik ste Hidromeka u Hrvatskoj. Po čemu se sve ističu građevinski strojevi Hidromek?
Pa Hidromek, prva stvar su lijepi strojevi, imaju kod nas jedan naziv, bijeli labudovi. Hidromek je proizvođač cirka 45 godina na tržištu Turske, a danas znatno utjecajan na području cijelog svijeta. U Hrvatskoj mi smo razvili u neke 3 godine dobru prodaju i imamo dobru reklamu. Imamo kvalitetne strojeve koji su odrađeni vrhunski u kranovima, šasijama, podvozju. To se radi o drovokopačima, imamo kombinirke koje su modernog dizajna, dobre kvalitete i prvi rezultati nakon 3 godine za te kombinirke su jako dobri. Imamo još utovarivača, gredera i valjaka. To je proces zbog euronormi koji će trajati možda godinu i 2 da počnemo dovoziti u Hrvatsku, a za nas najbitnija stvar kod Hidromeka je razvoj mini rovokopača ili mini bagera od serije 1 do 10 tona. Dotaknimo se MTB hidrauličnih čekića. Zanimljivo je da je to firma s kojom zapravo najduže surađujete. Ona i sama postoji više od 50 godina. Koja je tajna takve dugovječnosti i uspješne suradnje? Pa suradnja je jako dobra. Sa Inan Makinom smo prešli iz poslovnoga, možemo reći, u obiteljski biznis, jer toliko smo uspona i padova zajedno prošli u 15 godina ili u zadnjih 6 godina i napravili smo jedan strašan bum na hrvatskom tržištu, crnogorskom tržištu i tržištu Bosne i Hercegovine. Nijedan proizvođač svjetski, a moje iskustvo je raznoliko od Italijana, njemačkih proizvođača, korejskih, japanskih, nema takav odaziv ili takav pristup dileru ili krajnjem korisniku. Inan Makina je uz naš angažman na našem tržištu dala nami jaku potporu. Od testnih komada čekića, od tehničke podrške, od podrške pri dogovaranju i realizaciji velikih projekata uvijek su uz nas. Isto tako, Hidrorad je puno stvari, tehničkih problema ili nedostataka pomogao Inan Makini ili MTB-u da ih riješimo, da budemo još jači u budućnosti na tržištu hidrauličnih čekića, na tržištu grajfera, pulverajza i ostalih proizvoda koje Inan Makina proizvodi. Spomenuli ste još jedan brend, to je Leader Trailer, čiji ste zastupnici postali prošle godine. Koje su sve specifičnosti njihovih poluprikolica i prikolica? Hidrorad se nalazi na tržištu građevine. Vezano uz naša sva djelovanja, svi ti strojevi se moraju negdje prevesti, dopremiti i razmatrali smo 2-3 godine ko bi mogao biti taj i izabrali smo Leader Trailer. Leader labudice, niskonoseće, raznih oblika labudica se koriste za transport građevinskih strojeva i opreme. Osim toga, Leader je jedna firma kod koje možemo vrlo brzo dobiti odgovore i specifične izrade tih labudica, kiperica, različitih cisterni za prijevoz cementa, vapna. Inače, sama komunikacija i same relacije Leader, Trailer i Hidrorad svakog dana idu bolje, a najbolje idu od naše posjete prije par mjeseci kod Leader Trailera i onda su već krenule. Znači, svaki proizvod koji mi želimo zastupati treba i neko vrijeme da bi ga reklamirali, da bi ga prezentirali našim kupcima. Sad trenutačno u Hidroradu imate 4 ili 5 proizvoda koje hodaju cestom i vrše reklamu i nadamo se na budućim sajmovima da će biti prvih značajnih prodaja ili realizacija projekata kod
našeg proizvođača Lider trailera iz Konje iz Turske. Da, kako da će biti. Još jedan turski brend s kojim surađujete i Fabo. Koje sve njihove proizvode uopće imate u vašoj ponudi i koje su njihove specifičnosti? Fabo je jedan od većih turskih proizvođača, u prvom redu betonara, od mobilnih do fiksnih. Onda se radi tu o drobiličnim postrojenjima i sijačicama, bilo mobilnih, bilo fiksnih. I radi se o asfaltnim bazama koji još u postupku razvijanja kod Fabo proizvođača. Fabo je jedan od većih turskih izvoznika, firmi koje izvoze u cijelom svijetu. Mi ih pratimo već 2-3 godine i prvi naši kontakti su bili prošle godine, a ove godine našom posjetom u Turskoj smo zaključili zastupništvo i sada kreću realizacije. Prvo edukacija našeg prodajnog i servisnih timova, a zatim nadamo se i prvih kupaca, prvih interesanata ima, ali to su područja opreme gdje u Hrvatskoj ima puno zastupnika, a treba se pokazati ko je najjači, znači ko ima dobru kvalitetu, ko ima dobru servisnu podršku. Ujedno u zadnje vrijeme, nakon korona krize, je vrijeme isporuke najbitnija stvar. Ovdje danas u Šestanovcu gdje se nalazimo, nalazi se i vaš servisni centar. Nosim servisnog centra nudite i servisne usluge na samom terenu. Pa o kojim je uslugama riječ? Naš servisni centar u Šestanovcu je postao premali, zatvoreni. Mi se služimo dosta otvorenih prostora, pomaže nam lijepo vrijeme, a usluge su razne. Hidrorad danas ima 12 servisera, 6 servisnih vozila, opremljeni sa najmodernijom opremom za vršenje usluga na terenu. Usluge, već smo se dotakli, servisa čekića radimo diljem Hrvatske, naročito u priobalnom dijelu, u Hercegovini, u Crnoj Gori. Nekad davno te usluge smo radili u Srbiji pa smo vidjeli da je predaleko i odustali smo. Osim toga vršimo usluge građevinskih strojeva, naših brendova, Takeuchi i Hidromek, i malo tu i tamo dotaknemo JCB građevinske strojeve, jer naša sva iskustva, mene, a i par kolega koji smo radili prije u Teri i Vrpolje metalima, dotiču JCB i preko JCB strojeva dolazimo isto do novih kupaca gdje uzimamo staro za novo. Osim samog servisa i prodaje moguće i najam strojeva. Što sve osoba ili poduzeće koje želi unajmiti, koje se odluči unajmiti stroj treba znati prije samog najma? Da bi neko Hidrorada iznajmio strojeve, mora poznavati to da Hidrorad ima mogućnost iznajmljivanja mini bagera od tone do 14 tona, brenda Takeuchi. Dolaskom Hidromeka i kako se posao razvija, sve više dolazimo do mogućnosti da iznajmimo i neki Hidromek stroj, pošto se radi o velikim skupim strojevima, već lagano se vraćaju stari strojevi, uzimaju novi, tako se otvara mogućnost najma i Hidromek strojeva. Šta se još može iznajmiti kod nas u zadnje vrijeme i naši kupci ili naši pratitelji na društvenim mrežama mogu vidjeti da Hidrorad posjeduje i kamione i labudice za prijevoz tereta koje možemo iznajmiti ili sa kojima možemo napraviti usluge prijevoza. Zasigurno puno za vaš biznis znače i sami sajmovi. Koje ste sve sajmove do sada posjetili? Sajmove, imamo dvije vrste sajmova. One na koje mi idemo i pronalazimo naše partnere i one na kojima mi idemo izlagati. Naš najjači sajam zadnjih 20 godina moga djelovanja kroz servis, prodaju građevinskih strojeva je bila Bauma u Minhenu. Bilo je tu i još odlaska malo u Pariz na Interma, pa je bilo posjeta 2 ili 3 sajma u Turskoj, u Ankari
u Istanbulu i nedavno je bilo u Izmiru. A što se tiče naših sajmova, tu je naš prvi odlazak bio 2019. kad smo imali nešto izložiti. To je bio sajam Saso u Splitu i sajam u Poreču. Od prošle godine smo osjetili i vidjeli, izišli prvi put na sajam u Gudovec. Sajam u Gudovcu je ogroman sajam, ali on je bio organiziran ili najviše se izlagalo poljoprivredne opreme. Znači želja organizatora je da krene i dijelom u građevinsku operativu, gdje evo sada za tjedan dana u Gudovcu Hidrorad izlaže sve svoje brendove i nadamo se da će to biti jedan od naših najjačih izložbenih sajmova u bližoj povijesti Hidrorada. Ovo je zapravo već treći put da izlažete u Gudovcu. Da, treći put, zahvaljujući dobroj organizaciji, zahvaljujući ljudima koji puno kvalitetnije rade posao organizacije dolaska ljudi, posjetitelja, nego što su sajam Split, Saso ili sajam u Poreču. Nakon Gudovca čeka vas i Međunarodni sajam graditeljstva u Poreču. Što će posjetitelji sve moći tamo vidjeti? Pa, Poreč će biti umanjeni Gudovac, ali Istra za Hidrorad je veliko tržište. Jedna od najboljih regija gdje je Hidrorad zadnjih 5-6 godina prodao dosta mini bagera, hidrauličnih čekića, a u ovoj godini možemo se pohvaliti da je otišlo već 4 hidromeka u Istru i nadamo se još 2 ili 3 prodaje nakon sajma u Poreču. Pa biste onda rekli da ste zadovoljni zapravo samom ponudom sajma u Hrvatskoj, jer bi to moglo biti malo puno bolje? Moglo bi biti puno bolje, naročito sajam Saso u Splitu, koji je nekad bio regionalno jedan od najvećih sajmova. Ne znam zašto, izgubio je na rejtingu, na posjeti, možda korona, možda organizatore, ali nadamo se da bi ove godine taj sajam morao biti uspješniji. Nedavno ste otvorili 2 podružnice u Osijeku i Zagrebu. Kakvi su planovi za njih? Pa nakon djelovanja Hidrorada 15 godina na tržištu Hrvatske došlo je vrijeme za regionalni razvoj. Znači, mi smo uvidjeli da sa pokušajem odabira nekih partnera u regiji ide, ali nije dovoljno. Hidrorad se razvio svoju bazu i došlo je vrijeme da krene u otvaranje podružnice Zagreb i Osijek. Samo naše djelovanje, isto tako zahtjev naših proizvođača, da ako smo već zastupnici za jednu državu, da moramo kontrolirati cijelu regiju. Znači da strojeve Hidromek, Takeuchi, Lider Trailer, Sutra Betonare, Fabo mogu biti vidljive svugdje u Hrvatskoj. Da ona sa sjevera Hrvatske iz Osijeka ne mora dolaziti u Šestanovac ili u Dalmaciju gleda strojeve, nego da te strojeve ili kvalitetu ili naše prisustvo na tržištu bude vidljivo odmah u regiji gdje naša ta 2 podružnice se nalaze. Tako i sami Zagreb je centar Hrvatske i tamo se najveći poslovi i svi zastupnici, sve kompanije u Hrvatskoj koje djeluju iz Zagreba. Jedino Hidrorad djeluje iz Šestanovac. Eto, Zagreb centar svijeta, a ali Šestanovac počima preuzimati inicijative. Tako je treba. Svako dobro poduzeće zahtjeva konstantno usavršavanje, pa ste tako, evo vi u Hidroradu nedavno, odnosno u lipnju ove godine, posjetili Tursku. Obišli ste malo stare poslovne partnere, upoznali ste neke nove. Što ste sve vidjeli i čuli u Turskoj? Pa, naš izlet u lipnju u Tursku je dugogodišnji moj samostalni rad i odlazak samostalno kod naših dobavljača, a vidite i sami da naši najveći dobavljači su iz Turske. Cijeli tim Hidrorada, ojačanog Hidrorada, krenuo je u pohod na Tursku.
Obišli smo i na Makinu, gdje smo dogovorili nova regionalna zastupništva, to se radi na Bosnu i Hercegovinu, gdje smo razradili strategiju kako ćemo snažno djelovati u novim područjima, što nama proizvođač mora osigurati, koju kvalitetu, koje promjene, a što smo mi u stanju napraviti. Sljedeći naša kompanija je Hidromek. U Hidromeka nije bilo lako doći, a danas smo već na prijateljskoj bazi i Hidromek tim koji inače radi za eksport tim se iznenadio jačinom tima Hidrorada koji je došao sa toliko pitanja i sa toliko inovacija gdje nismo dobili odmah odgovore, ali smo dobili jednu podršku, još jaču, još veća obećanja, još bolje isporuke, jer znate da svugdje u svijetu u vrijeme isporuke građevinskih strojeva, kamiona i svega traje mjesecima i godinama. U Hidromeka Hidrorad je dobio poseban status zbog našeg snažnog djelovanja u marketingu, snažnog djelovanja u promociji njihovog brenda i tu možemo im se osobno zahvaliti na onome kakvu podršku daju i za naše posjete u lipnju u Turskoj. Dalje smo putovali za Konju kod Leaders trailera i tu smo definirali jedne nove relacije. Želja proizvođača je da njihov proizvod bude snažnije zastupljen u Hrvatskoj i mi smo to napravili. Tada smo dogovorili negdje oko 4 proizvoda koji su uredno isporučeni. Sa ta 4 proizvoda idemo na sajmove. Gudovec, na sajam u Poreč i nadamo se da će nešto ostati za Split. A bilo bi bolje da se sve proda gore. I naš put je nastavljen dalje u Izmir. Tamo smo posjetili našeg novog partnera FABU. Prvi sastanak i prvo razgledanje tvornice je bilo zahtjevno. Mi se nadamo da naša obećanja, a isto tako kvalitete FABE kao proizvođača betonara, drobiličnih postrojenja, asfaltnih baza će biti jako i da će budući klijenti Hidrorada, tako i FABE, biti zadovoljni s onim što smo mi dogovorili ili što ćemo odraditi. Kao što vidite, Hidrorad sve brendove razvija temeljito i to je naš uspjeh, ne samo mene, nego svih ljudi i djelatnika u Hidrorada koji posao shvaćaju ozbiljno. Kad se male ruke slože, sve se može. Sve se može. Bilo je ovo zaista jedno bogato iskustvo u Turskoj, kako ste vi rekli, na kratkom izletu. Što se konkretno promijenilo u poslovanju Hidrorada nakon posjeta Turskoj? Inače, svaki posjet, svaki sastanci, ne samo u Turskoj, nego bilo gdje u svijetu, donesu nove rezultate. U svakom poslovanju postoji poteškoće organizacije, komunikacije, načina isporuka roba ili nešto, ali moj tim Hidrorada je učvrstio puno relacija i upoznao ljudi s kojima inače mailovima i telefonima komuniciraju. Iza toga je krenula jedna snažna komunikacija i snažna potpora svih turskih proizvođača koji se manifestiraju u brzini isporuke, u brzini dobivanja različitih ponuda, nacrta, od otoka roba. Jednostavno, naš je plan da to možda već sada u zimi, kad građevinski poslovi malo staju, da napravimo još jedan posjet, možda sa drugim dijelom tima Hidrorad, da ljudi upoznaju veličinu i snagu proizvođača sa kojima rade. Obično se kaže da se u Hrvatskoj jako dugo čeka, pogotovo ako je u pitanju nekakva papirologija, nekakva birokracija. Jeste li to osjetili na svojoj koži? Čujte, sporo promjene idu. Puno brže se razvijaju poslovi. Hrvatska administracija mora ili se mijenjati, mora se smanjiti
jer dokumentacija ili dozvole za bilo kakve, evo, Hidrorad namjerava graditi nešto da bi riješili dokumentaciju, traje mjesecima, nekad i godinama, to je jedan veliki uteg ne samo za nas domaće, nego za inozemne ulagače. Želi bi bilo kojoj vladi ili regionalnim općinarima ili vlade Republike Hrvatske da bi se Hrvatska razvijala i da ne bude više odlazak radne snage Hrvata, mi moramo vratiti one koji su otišli i dovesti nove radne snage, bilo iz regije ili svijeta, moraju raditi brže, odgovornije i moraju čuti glas poduzetnika. A na poduzetničkom putu su definitivno brojne prepreke. Što to onda čini dobrog poduzetnika? Pa u Hrvatskoj je upornost. Upornost da bih napravili neki posao ili neki projekat treba biti uporan. Mi smo imali problema sa radnom snagom davno, pokušali smo dovoditi iz Bosne, nisu nam davali dokumentaciju i tako, ali jednostavno da bi bili uspješni u Hrvatskoj morate biti uporni i raditi puno, ne samo ja kao vlasnik ili moja obitelj koja je uključena cijela u posao, nego svi radnici koji rade. Normalno, oni koji ne mogu pratiti ritam nas, oni će morati tražiti nove destinacije ili nove poduzetničke vode, a nas jedino krasi što smo uporni i što smo danas tu sa vama. Sutra ćemo biti u Gudovcu, možda u srijedu u Rijeci, a idući tjedan možda u Turskoj, Njemačkoj, ko zna gdje. Samo je nebo granice, jel tako? Ne. Što biste sad rekli da je danas, evo, 2006. i da je Dragan nasuprot vas, što biste mu poručili, osim da bude jako uporan? A ništa, zahvalio mu se na sanu koji je imao. To je jako lijepo. Želim vam još puno uspješnih godina koje su sigurno pred vama. Hvala vama i vašem timu. Nadamo se da sve ove ideje i sve ono što ste čuli o Hidroradu završit će daleko i svim cijenjenim slušateljima i gledateljima društvenih mreža želimo reći jedno veliko hvala na ovoj potpori kojih imamo zadnjih 5 do 10 godina, svim našim kupcima. Isto tako hvala i želimo ih pozvati na sve sajmove, od sajma Gudovec pored Bjelovara, sajam Poreć, sajam Saso i na dane otvorenih vrata koje ćemo se, nadamo se, ove godine organizirati u Zagrebu i Osijeku.